zahvaljujem svima koji su položili vijence i upalili svijeće u ovom tihom trenutku i predvečeri ovoga lijepoga dana za našu domovinu. Ja toplo pozdravljam sve nas okupljene ovdje pred Uskrsom Hrvatskom. Osobito mi je drago pozdraviti našeg župnika, fra Dragutina Bedeničića, fra Celzu, predstavnike naše franjačke zajednice, ali i sve vas, osobito članove i pripadnike udruga pristiklih iz Domovinskog rata, udruge udovica, udruge roditelja, ali i udruge djece poginulih branitelja. Isto tako, evo, svih udruga naših branitelja, dragovoljaca, invalida Domovinskog rata, ali i naših dombrana, naših hrvatskih ratnih veterana.